Hrvatska ima oko 28.000 pomoraca koji su zbog svoje pouzdanosti, vještine i obrazovanja među najtraženijima na svijetu. Primjerice, riječki kapetan Denis Boneta proglašen je kapetanom godine u jednoj od najvećih svjetskih kompanija, japanskoj Mitsui Lines. Na oko 1000 brodova japanskog i svjetskog pomorskog diva Mitsui Line plovi oko 2000 zapovjednika, no titulu kapetana godine u tankerskoj floti osvojio je riječki kapetan Denis Boneta. Većina nas ne radi za nagrade nikakve, ali opet je lijepo kad vas se neko sjeti i prizna, ne? Kad vidite da je vaš nekakav rad vrednovan i, znate, ljudi su različiti, a na svu sreću većina ljudi ima isti cilj da posao napravi što je bolje moguće. A on je svoj posao napravio za najbolju ocjenu. Kriteriji su bili sigurnost, timski rad s pomorcima i menadžmentom kompanije, učinkovitost obavljena posla. Moja kompanija jako drži, to je broj jedan uvijek, to je sigurnost broda i posade. Znate, to je svrha svega, svih naših radova na brodu i vježbi itd. Tako da se tu jako pazi da brod nema nikako, da se nikome ništa ne desi, da se teret dopremi na odredište. Njegov je poslovni put određen vjerojatno genima pomorske obitelji. Zvanje ga je vodilo svim morima svijeta, no nakon 30-godišnjeg pomoračkog staža siguran je u jedno. Jadran je sigurno meni najljepše more. Znate. 4-godišnja doba, otoci, nema previše magle, nema leda. Koliko je to važno, osjetio je na vlastitoj koži ploveći na ledolomcima sve do polarnih postaja. Bilo je naporno, ali lijepo, kaže, baš kao što je bilo nezaboravno ploviti i sve do Južnog pola. Svugdje je lijepo, ali treba uvijek biti svugdje oprezan, znate. Mi ovdje na moru kažemo ne more ča more, ne more, znate. Bilo je mnogo doživljaja, i lijepih i ružnih. Najteže je bilo 80. kada je plovio Perzijskim zaljevom u vrijeme Iračko-Iranskog rata. No ono što je uvijek podjednako teško jest odvajanje od obitelji. Žrtve su sa na jednoj i drugoj strani. Nas kao, recimo, očeva i familije koja nas čeka doma. Možda bih čak rekao da je možda nama na brodu ipak malo teže, smo usamljeni na brodu, znate, pogotovo recimo kod Božića, tako nekakvih praznika kad čovjek ipak želi biti uz obitelj. A kaže da ni njima na kraju nije lako, znate, živjeti, ali eto, ipak su u današnje vrijeme ugovori su kraći. Osobno priznanje veseli, no ipak će ovaj dobitnik i plave vrpce vjesnika za spašavanje na moru skromno dodati. Njegova je titula najkapetana godine jedna u nizu potvrda stručnosti hrvatskih pomoraca. Izvana priznaju Hrvatsku kao pomorsku zemlju zbog izrazito kvalitetnog kadra koje šalje u svijet, dok recimo kod nas taj pridjev pomorske zemlje često puta vlast zamjenjuje primorskom, što je Bogom dano, i ne nastoji učiniti ama baš ništa da je učini stvarno pomorskom. Nadaju se pomorci da će se trendovi preokrenuti i da će se hrvatsko pomorstvo spominjati ne samo po slavnoj prošlosti, već i po djelatnosti koja će biti među pokretačima razvoja zemlje. A kadrova za to očito imamo, jer priznanja u svijetu dobivaju samo najbolji, a hrvatski pomorci to očito jesu.